Zamislite da morate svakodnevno vježbati sa utegom od 100 kg na leđima, ste teški 20. Ideja da se pomogne djeci bila fantastična. Došao je uređaj koji je omogućio da pratimo djecu. Ekipa se složila, zbilja neočekivano da klinci, u stvari apsolutno klinci koji su tek završili srednju, će uopće imati hrabrost ići raditi ovako tehnički zahtjevan projekt. Naš sustav pomoću dijela softvera koji nazivamo popularna snimalica snima fizioterapeuta kako izvodi neku vježbu. Ta vježba se preko sustava u oblaku sinkronizira na računalo djeteta, gdje dijete može na dnevnoj bazi ponavljati vježbe i upravo također ispred tog Kinect uređaja koji prati djetetov napredak i statistiku i snimke vježbi šalje natrag fizioterapeutu koji može kasnije pregledavati vježbe i modificirati ih kako je to potrebno. Djeca sa cerebralnom paralizom rade svakodnevno monotone vježbe. Kinect je taj koji će mu učiniti te vježbe zabavnima, koji će im narušiti svakodnevnicu, koji će im narušiti tu monotoniju. Oni će zapravo uživati dok vježbaju i to njima više neće biti vježba nego igra. Dominik voli igrice i sam taj Kinect je zapravo njemu poticaj, ima osjećaj ne da vježba nego da se igra, da je nekakva igra pred njim i da on zapravo se tu bori, osvaja nekakve bodove i vrlo poticajna. Dogovorili smo se da bi mogli raditi s Kinectom, jer to novi uređaj bio koji je dao neke mogućnosti koje još nijedan uređaj prije nije. Svi su bili oduševljeni, zato jer od svih projekata u New Yorku na finalu Imagine Cupa naš je jedini u stvari već radio i naš je jedini korišten od djece. Mislim da je još dobro za ljude koji nisu u Zagrebu, koji nisu blizu fizioterapeuta. Će oni moći vježbati, a bez da je neko pored njih i bez da roditelji moraju napraviti 100 km da bi došli do nekog ko vježba s njima. Kad smo došli prvi put u udrugu, zapravo smo se oduševili kako su se djeca odmah snašla s tim, kako im je to bilo zapravo dosta zabavno. Zapravo nas to inspirira da radimo dalje na tome. To je pravi poticaj za naprijed.